Birali smo predsjednika, birali smo članove predsjedništva i birali smo članove glavnog odbora. Glasanje se odvijalo na 267 biračkih mjesta. Glasovanje je počelo u 9 i završilo 18 sati po vremenu koje je bilo utvrđeno za pojedino biračko mjesto. Za vrijeme glasanja nije bilo nekih pritužbi koje bi utjecale na bilo kakav rezultat. Zaprimljeni izborni materijal je sa 267 biračkih mjesta kad su u pitanju rezultati za predsjednika i pravo glasa za predsjednika ostvarilo je 8588 glasača od 21.657 ili 40%. Rezultate koje su postigli članovi za predsjednika SDP-a su sljedeći. Siniša Hajdaš Dončić 48.78%, Mladen Kešer 10.51, Sanja Majer 9.97, Mirando Mrsić 10.12% i Zoran Paunović 20.65. Dakle, u drugi krug idu Siniša Hajdaš Dončić i Zoran Paunović. Hvala lijepo. Rezultate za članove predsjedništva vam ne mogu objaviti. Još nismo zaprimili rezultate sa 77 biračkih mjesta i njih ćemo objaviti na našoj web stranici, ja vjerujem, kroz nekih sat vremena.